odbacite to zlo. Ako ćemo ići u rat, ići ćemo svi, ja ću prvi ići. Poštovani predsjedavajući, poštovani državni tajniče, kolegice i kolege, hrvatska javnosti. Evo, danas smo u prilici da raspravljamo o doista iznimno složenoj problematici, na oči gled i samo površno, prilično jednostavnoj. Neko bi rekao, pa šta, jednostavno je odabrat stranu između pravde i nepravde, između agresora i žrtve. Međutim, dragi naši Hrvati, hrvatski narode, država Hrvatsko i saborski zastupnici, nije to dilema. Dilema je u sljedećem, da se netko iz naše izvršne vlasti, u ovom slučaju ministar Grlić Radman, u neko doba prije odlučio iz vlastitih, odnosno ko zna kakvih motiva, ponuditi nekolicini država EU da u jednom političkom savezu pruže određenu pomoć ukrajinskom narodu, napadnutom ukrajinskom narodu, ali bitna je činjenica reći ali, ta pomoć u ovom slučaju po prvi puta, i zato je ona jedinstvena, zato sam u uvodu rekao, u ovom saboru se po prvi puta sada raspravlja o nečem o čemu nismo raspravljali. Po prvi puta je ministar Grlić Radman, samo ministar, ponudio svoje sudjelovanje hrvatske države, hrvatskog naroda u ratnom sukobu, direktnom, neposrednom ratnom sukobu na strani države Ukrajine, a protiv agresorske Rusije, a prije toga je NATO savez izrekom rekao, ne gospodo, nećemo mi organizirati ovu ratnu vojnu misiju, jer bi nas to kao NATO dovelo u direktan vojni sukob sa Rusijom. Što to znači? Nemojte, kolegice i kolege iz Vlade Republike Hrvatske, iz naše pozicije vladajući, obmanjivati hrvatsku javnost, pa onda direktno izrekom recite, gospodo Hrvati, naš ministar Grlić Radman je preuzeo na sebe direktno sudjelovanje Hrvatske u ratu i mi sa obukom ukrajinskih vojnika, što na području Republike Hrvatske, što izvan područje, sudjelujemo u tom ratnom sukobu kao ratna strana, a prema međunarodnim konvencijama druga zaraćena ratna strana ima pravo djelovati svim sredstvima dostupnim po tim vojnicima gdje god se nalazili. Nalazi se u Poljskoj, u Njemačkoj, u Hrvatskoj, u Mađarskoj, bilo gdje, a razlika je samo u tome što nas u ovom slučaju NATO neće braniti, neće aktivirati članak 5. I još jedna razlika za naš sirote Hrvate u tome što se sami ne možemo braniti. Nemamo PZO sustav, nemamo protudronski sustav, nemamo pješadije pješaštva da nas brani. Mi smo vojni rok 2008. ukinuli, dragi moji. Ko će nas braniti? Mi ne obučavamo priču u hrvatske vojske. Niti razvrstano, niti nerazvrstano. A guraju nas u rat. I sad smo mi izdajnici i ze. Ne, hrvatski suveristi su vam domoljubi. Hrvatski suveristi vam otvaraju oči. Odbacite to zlo. Ako ćemo ići u rat, ići ćemo svi, ja ću prvi ići. Ja ću ići u Ukrajini prvi sa svim svojim iskustvom. Nisam jugo general, sram te Deur bilo. Sa svim svojim pobjedničkim, ratno-pobjedničkim iskustvom. Ali kad nam to kažete, kad hrvatski narod kaže idemo u rat, kao što smo išli pod Napoleonom, pod Habsburgovcima, kao što nas je Hitler uvukao, pa idemo i sad ako to hrvatski narod, pa ćemo vidjeti komu opajci, komu obajci. Ali nemojte nam nasitno. Amerikanci su rat započeli u Indokini, Francuzi, znate kako, u Vijetnamu. Prvo su poslali instruktore. Prvo su instruktori došli tamo obučavati Koreju i Vijetnam.
Pa onda nakon par mjeseci, kad su pobili instruktore, a šta ćemo sad? Hajmo onda Amerikanci poslati još 5-6 tisuća, ne instruktora, nego sad i oni malo marinaca. Pa došlo do 60 tisuća, do 100 tisuća i do 50 tisuća mrtvih i zarobljenih Amerikanaca. Pa onda mu reste, Hrvati, hajmo krenuti s instruktorima, krenuti prvo, sad prekstora kad, a ako nas bude mrtvih, a Bože mili, razumljivo samo po sebi, da moramo do Stalingrada. Hvala vam, gospodine Pavliček. Nastavit će poštovani zastupnik Pavliček. Poštovani predsjedavajući, interes i sigurnost hrvatskog naroda u ovoj državi mora biti na prvom mjestu. I to za sve nas, i za predsjednika države, i za premijera mora biti sveto pismo. Nažalost, trenutno to nije tako. Andrej Plenković ovakvim odlukama izlaže hrvatski narod dodatnim sigurnosnim rizicima. Prije 2 godine, kada je bio pokušaj atentata na Vladu Republike Hrvatske, pa sve do današnjeg dana, Banski dvori su zaštićeni policijskim službenicima. Postoji policijska ograda. Nitko ne može prići Banskim dvorima, jer Andrej Plenković štiti svoju vlastitu sigurnost i boji se za svoj vlastiti život. A ovdje izlaže sigurnost cjelokupnog hrvatskog naroda potencijalnom riziku. I o čemu mi pričamo? On kaže, imamo ogroman politički problem. Nemamo mi nikakav politički problem. Politički problem ima Andrej Plenković i njegovi ministri, jer su slavodobitno obećali Ursuli von der Leyen da će ovaj zadatak slijepo izvršiti i svim njihovim mentorima u Briselu. E sad nastaje problem. Kako doći do 101 ruke u Hrvatskom saboru? Moj premijeru, to je tvoj problem. Jel valja sad otići pred Ursulu i reći joj, vidi, očigledno ništa od toga. To problem nas, niti hrvatskog naroda, nije. Hrvatski suverenisti, ovdje imaju jasan stav i nećemo upasti. I pozivam hrvatski narod da ne upadne u demagoške priče da su oni koji ovo ne podržavaju rusofili, igrači Putinovi i slično. Pa upravo ovdje Hrvatski sabor gotovo jednoglasno izglasao deklaraciju o Ukrajini kojom osuđujemo rusku agresiju. Pa mi smo glasovali za to. Mi smo na strani hrvatskog naroda i na strani zdravog razuma, jer mi je interes hrvatskih građana i hrvatskog naroda na prvom mjestu, a ne sutra briselske sinekure kojim su nekome obećane. O tome se radi. Vrli ministar Grlić Radman izleti kako ćemo mi sudjelovati u tome, kako je Hrvatska jedna od tih 15, odnosno 14 zemalja koje će omogućiti ukrajinskim vojnicima da se obučavaju vamo. Izvoli ministre, pušku na ruke, na rame i pravac Kijev. I brani tamo Ukrajinu. Ali nemoj izlagati svoj narod opasnostima koje prijete. Mi smo prisegnuli da ćemo polagati račune hrvatskom narodu. I ja ne polažem račune nikom drugome. Ni Berlinu, ni Briselu, ni Beogradu, ni Kijevu, ni Moskvi. I pustimo te priče ko je čiji igrač. Ajmo malo sagledati to dubinski. Tko igra za svoje osobne funkcije danas sutra u europskim institucijama? Ajmo okrenuti pilu naopako. Još jedan put. Prije 1,5 dana je pao dron gotovo u centru Zagreba. Ni dan danas ne znamo kako je završio u Zagrebu. Preletio je 3 članice NATO saveza. I pao baš slučajno u Zagreb. I danas svi razmišljamo o tome, nemamo niti jedan valjani odgovor. Niti od ministra, niti od premijera, niti od generala hrvatske vojske. Tko je poslao dron i na koji način on završio upravo u Zagrebu? Je li slučajno? Je li to bila neka vrsta opomene ili ne? Nemamo PZO. Nismo u stanju zaštiti sebe. A sada želimo pomoć drugima i onda sebe izlagati dodatnom riziku. Pa šta vam treba? Da vam uoči turističke sezone jedan sljedbenik čezarskog vođe ode na Jadran pa da se digne u zrak. Je li vam to treba? I ode 20 milijardi eura. I nema sezone. Pa tko će vas onda spasiti? O tome razmišljajte. Pomoć Ukrajini da, financijski da,
humanitarno da, primiti znatno veći broj izbjeglica nego ovih mizernih 20.000. Tu ste se trebali pokazati, a ne glumiti velike frajere iz toplog ureda iz Zagreba i prozivati sve one koji ne misle kao vi. A da ne pričam da se optužuje one koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, kao što je general Sačić i slični koji su 5 godina krvarili za ovu državu, koji su se borili istinski kada su mnogi bježali u Brisel i u briselske hodnike. On je bio tu i sada je on neki rusofil i sada on je jugoslavenski general. Sram i stid vas može biti. Imamo jednu povredu Poslovnika, dignuo je poštovani zastupnik Kapulica. U čem je povrijeđen? Javio sam se zbog 238, zbog netočnog navoda kojem ponavljate izmišljenu uvredu generalu Sačiću, pa ću ja dobiti opomenu jer ću to ispraviti. Znači, kolega Deur je rekao da ga u verbalnom smislu, što je bilo potpuno očito, kolega Sačić podsjeća na starog jugoslavenskog generala i ovako nešto. Otkud vama sada odjednom da je on proglasio generala Sačića generalom JNA i tako dalje? Mislim, ja ne znam zašto vi to radite i čemu stvarate stalno tu dramatiku. I uvjeren sam da ćete za 90 godina tražiti da se sadašnje stradanje Ukrajinaca proglasi genocid u ovom Hrvatskom saboru, ko što tražite, a sad ga gledate kolega drugog reda, imate ovakvu politiku. Kolega Kapulica, to je replika, pa dobijate opomenu, to vam je druga.